dan, već smo gore rekli, međutim imamo danas 4671 novo zaraženog, što kompariramo sa pred jedan dana, predstavlja manji pad broja novo zaraženih. Rekao sam na vladi, to je svega 1,7% pada u odnosu na pred jedan dana, ali nešto veći pad u odnosu na pred dva tjedna, kada smo imali 5709 novo zaraženih. To je pad, dakle, od 18,2% u odnosu na pred dva tjedna. Ono što još u ovom trenutku ne možemo reći, da li je to doista posljedica hladnijeg vremena i nekakvih okupljanja ili širenja nove omikron varijante, ali reći ću vam sljedeće, da u ovom trenutku imamo 8 potvrđenih slučajeva zaraze omikron varijantom u Republici Hrvatskoj, 4 su u Zagrebu i 4 su u Splitu. Isto tako određen broj uzora, to mislim oko 200, upućeni u ICDC na dalje sekvenciranje, što je klasična procedura. Te podatke dobivamo sa određenom odgodom od 10 dana, tako da ćemo uskoro znati i po tom pitanju da li se povećava broj zaraženih novom varijantom. 12. do 10.12. 819 patronažnih sestara, kontaktirano je ukupno 2443 necijepljenih starijih osoba. I za razliku, ako se sjećate od ranijih izvještaja, kada smo govorili da je otprilike odaziv bio oko 25%, znači nizak na cijepljenje, ovaj puta je odaziv nešto veći. Dakle, pristalo na cijepljenje je 46 osoba, odnosno 1125. Od toga je cijepljeno u ordinacijama liječnika obiteljske medicine njih 254, u kući 141 stariji sugrađanin, a na drugoj lokaciji, odnosno punktu, njih 730. Da bi znali koliko brzo taj titar pada i da bi znali koliko ste vi uopće otporni nakon cijepljenja ili probavljenja na novu zarazu. Međutim, moram reći da tako detektiramo samo humoralni imunitet, ne samo i stanični, dakle samo jednu komponentu, a dvije su u igri. Vjerujem da ćemo ubrzo utemeljiti istraživanje koje se odnose na stanični imunitet, dakle ove stanice imunološkog sustava koje pamte virus, pamte infekciju i također doprinose obrani. U tom kontekstu sam odredio svoj titar antitijela, dakle ne zbog nekakve svoje znatiželje, nego doista zbog želje da doprinesem općenitu spoznaju. Ono što je potpuno jasno, okolnosti se mijenjaju. Dakle, dva tjedna svjedočimo priči o omikronu. Sjećate se vikenda kad je od petka na subotu to postala glavna vijest. I tada on nije bio prisutan. Znači, preporuke i stav struke, poglavito struke koju slušam, se mijenjaju iz dana u dan. Vidite što radi Velika Britanija. Dakle, zbog brzog širenja ovog virusa u Velikoj Britaniji, sad se pretpostavlja da je čak 44% zaraza u Londonu uzrokovano omikron varijantom, oni su pozvali pučanstvo na docijepljivanje. Zašto? Jer su preliminarni rezultati analize nakon dva cijepljenja pokazali da možda imunološki sustav i zaštita nije dostatna za ovu novu varijantu.